Kupi, jedi, živi lokalno, slogan je zadarske tržnice. Tu se dakle uvijek može naći domaćih, lokalnih proizvoda, što posebice privlači kupce. Ove subote bila je tu i velika ponuda cvijeća, povodom blagdana svih svetih. Posjetili smo zadarsku tržnicu na poluotoku i na Relji ispred City galerije i provjerili ponudu, potražnju i cijene i čuli mišljenja. Što vas interesira? Cijene, evo, samo malo ovdje. Cijene čega? Pomidori 12, paprika 10. Kupus 10, salata 15 po kilu, mrkva 10, kaj svi. Kapulica mlada 5 kuna, mac 20 porilu, jaja 25 kuna, domaća jaja. Znači 2,5 kune. 2,5 kune komad. Domaća? Domaća jaja Vranić OPG iz Visočani, od njega preuzeta. Sad vi nama recite, kad, evo, krenimo od jaja, je li idu jaja? Idu jaja, normalno da idu, domaća jaja idu, ljudi to vole. A ovo drugo kako ide? Ovo drugo, u zadnje vrijeme jako slabo, ljudi nemaju, ljudi su ne maštini. Od kad to? Pa ima recimo, od kad je ova korona, vjerojatno ljudi šparaju, i sad je berba maslina, sezona je bila nikakva, i sve tako redom. U koje su cijene? 15, mrkva 10, paprika 10, 15, zelje 12, blitva 15. 15, salata 15, pomidor 8, krompir 6 i tako. Nude ruskus, palme i ovako kad ljudi kupu pokloni koju sliku i to, tako, to je dekoracija za uskrs i ne sad za svi sveti, mrtvi dan, nego stalno. On je dugotraja, bez vode može stati dok palma se skuplja bez vode. I tako ovo su ukraši, palme, mačke, sveci, Svet Nikola i tako život teče. Evo od bobičastog voća ima još borovnice, kupine, jagode, maline. Sve to sad polako sezona završava, još su samo maline. Ostaćemo ovdje sa proizvodima bobičastog voća, džemovi, sokovi, aronija, kupinovo vino. I orašasti plodovi, lješnjak i orah. Kako su cijene po vama? Pa mislim da su dobro povoljne. Evo orah imamo jedini na tržištu sad po 80 kuna, mladi orah. Što se najviše traži, što najbolje ide? Sad baš trenutno orah. Da, ljudi su sad počeli, čekali su mladi orah da dođe, polako ovo bobičasto završava, tako da, eto. Pa ovako imamo vam sve od bagrema, kesten, livarni med, ružmarin i kadulja i cijene se kreću između 80 do 100 kuna za kilo meda. Sve je prirodno, imamo i manje i srednje verzije, pa dođite slobodno. Koji je med najbolji, recimo sad za ovo, za imunitet? Za imunitet imamo baš lijekove koji su za imunitet, imunal med, to vam je kaduljen med, propolis, cvjetni prah, ali prirodni med uvijek pomaže za bilo šta. Kupuje li se to sad u ovo vrijeme kad je potrebno jačati imunitet? Pa kupuje se, ali više su to kupci koji se ponavljaju, samo već godinama. Nema nekih novih kupaca koji sad pokušavaju izliječiti se preko toga. A ovo propolis i ovo ulje? Propolis ide, propolis sad ide malo više nego inače. Cijene su pristupačne, ali nema kupaca. Loša korona je sve zafrkala. A što se sad ljudi lošije hrane? Ne boju se ljudi, lako što sam lošije hranu, izlaziti vani i sve. A gdje kupuju onda? A ne znam. Po centri. A dobro, a nisu ih valjda cijene tu potirale? Pa nisu cijene potirale, ali se ljudi boju združiti. Što dalje, jedno drugo, to bolje, treba se pripast čuvati. Ako se neće ljudi sam čuvati, ko će čuvati? Znači korona smeta? Korona smeta svima nama, i kupci i prodavači. A na tržnici, kažu, najbolje se može naslutiti kako grad gradom ne čine zgrade, već građani. Kao kupac, tu ste redovni svaki ja dan? Ja najviše respektiram kod nje, jer ne prska, i odnosno tvrdi da je to sve domaće i izvorno, jel, znači, i ne krade na vagi kao i drugi, eto, to je to. Eto, zato znači dolazi. Ima i toga na pijet. Ima i toga, Ja dođem doma, provjerim vagu, ono, fali ne pola, ali fali. Što obično idete kad idete u spizu, što ovdje na pijaci uzimate? Ha, uzima sve blitvu, papriku, sve domaće što ima ovdje i tako sve. Ste zadovoljni? Jesam. I škabrnje njeno provjereno, to je to. Povrće. Konkretno? Povrće, evo, brokulu, tražim kaulu, mrkvicu.
uglavnom. I što se sprema od toga? Pa, obično juhica ili povrće na lešo s maslinovim uljem, tako otprilike. Općenito, kako ste zadovoljni s ponudom ovdje na pijaci? Jako volim doći na pijacu. A baš cijene? Pa u redu, skroz. Pa ja kupujem tjednu spizu, dakle povrće, voće, sve što treba. Što ste kupili? Kupila sam kapulu, mrkvu, kupus, rotkvice, salatu, a više i ne znam, još nešto vjerojatno. Može biti nešto jušno, vjerojatno. A uvijek, ali to je meni za cijeli tjedan, pa malo po malo, planiramo. Radne žene, to je klasika. Zapravo ja nikad ne dolazim kupovati nešto određeno, jer sve određeno imam negdje već unaprijed isplanirano. Ali koji put se zalomi, znate, recimo šta znam, šipci ili evo, danas tražim nešto što je nemoguće naći, a to su pomidori, ali oni domaći pomidori šljivari. Dakle, jedna dosta nema, gospođa kaže, a ovo drugo cvijeće smo obavili, na groblju smo već bili i bit ćemo i to bi bio jedan od dosadnijih odgovora na vaše pitanje. Uglavnom, Zadranima je za nabavu namirnica, domaćeg lokalnog voća i povrća, ribe i svega ostalog, najbolje mjesto oduvijek bila tržnica, može i ona kvartovska, ako vam se ne da do grada. A koliko puno nam tržnica znači, osjetili smo najbolje u lockdownu u vrijeme pandemije koronavirusa. Jednostavno, nešto šarenije, življe i zdravije od zadarske tržnice teško je naći.